izbore, zahvala svim našim volonterima i svim ljudima koji su u proteklih nekoliko tjedana radili na ovoj našoj kampanji. Ta kampanja je bila vrlo kratka, isto tako je bila i vrlo prljava i u cijeloj toj priči možemo biti sretni da smo, evo, nakon svega 50 dana postojanja Domovinskog pokreta uspjeli napraviti treći rezultat u Hrvatskoj. Dakle, treći rezultat. Ja vjerujem da ima onih koji su očekivali više, ja vjerujem da ima onih koji su očekivali nekakvo čudo, međutim, politika je stvar u kojoj valja biti realan. Ja sam realan čovjek i smatram da je, evo, za sada ovih, ako se ne varam, 15 mandata, dobar pokazatelj da smo mi na pravom smjeru, da su birači to prepoznali i da se nalazimo na, ako sam dobro pratio, jednoj prekretnici i da Hrvatski sabor, bez obzira na ovu situaciju kakva je sada, tim brojkama neće biti više nikada isti i da će se čuti uistinu puno više različitih mišljenja. Kampanja i ovo sve skupa što se događalo, moramo se svi skupa složiti, pa i sami izbori dogodili su se u jednoj atmosferi neizvjesnosti, u atmosferi straha, do te mjere da su bile i određene neregularne radnje, do te mjere da je jedna od naših promatračica doživjela i fizičko zlostavljanje, međutim, o tom potom prijavili smo sve nadležnim državnim tijelima, vidjet ćemo što će se dogoditi, pretpostavljamo ništa. Međutim, ono što kao realan čovjek i kao čovjek koji predstavlja koaliciju Domovinskog pokreta želim napraviti, želim naravno čestitati pobjednicima, želim čestitati HDZ-u. HDZ ima sada povijesnu priliku da vidimo hoće li nastaviti vladati na način kako je to činio sada ili do sada, ili će okrenuti dres i početi bivati ono što bi HDZ trebao biti, to je jedna suverenistička stranka. Mi ćemo se u saboru zalagati za ono zašto smo se zalagali i što smo komunicirali u predizbornoj kampanji, a to su dakle nužne reforme koje narod traži, koje narod treba. Nažalost, u toj atmosferi straha, u toj atmosferi neizvjesnosti, nije ni 50% hrvatskih birača koji to mogu izašlo na ove izbore i to samo po sebi govori sve o ovim izborima. Međutim, valja poštivati odluku birača, valja ići dalje, valja uzdignuti glavu, valja činiti sve što se može da ovo vrijeme koje dolazi, vrijeme koje je pred nama, a koje neće biti lako, svi skupa pokušamo učiniti lakšem za hrvatske građane. Budućnost je uistinu pred Domovinskim pokretom. Ja smatram da je ovo pobjeda Domovinskog pokreta koji je, ponovit ću još jedan put, u svega 50 dana svoga postojanja napravio jedan veliki rezultat i mogu samo poručiti svim simpatizerima Domovinskog pokreta, svima onima koji su ispunili svoje pristupnice, da ćemo nakon današnjeg dana, nakon izbora, pristupiti onome što smo mislili da ćemo imati prigodu napraviti kada smo razgovarali o osnivanju Domovinskog pokreta, a to je ustrojstvo, ozbiljno ustrojstvo jedne ozbiljne političke opcije koja će svoju pravu snagu pokazati na izborima na lokalnim izborima koji će uslijediti za manje od godinu dana. Evo, zahvaljujem svima vama posebice, zahvaljujem vama iz medija i još jedan put čestitam pobjedniku, zahvaljujem svim našim volonterima,